Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti Mreže TV. Nezavisna zastupnica u Zagrebačkoj skupštini te kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zagreba Dina Vasić održala je konferenciju za novinare na kojoj je glavna tema bila promjena predsjednika nadzornog odbora u Zagrebačkom holdingu. Dina Vasić, zastupnica u Zagrebačkoj gradskoj skupštini, osvrnula se na to kako je Suzana Brenko, sada već bivša predsjednica nadzornog odbora Zagrebačkog holdinga, nedavno samostalno napustila tu poziciju, te na njeno mjesto postavljen pročelnik Andro Pavuna. Ono što je tu najinteresantnije je da se na čelo društva, dakle trgovačkog društva Zagrebački holding, koje je u svojoj naravi društvo s ograničenom odgovornošću, DOO, s temeljnim kapitalom preko 400 milijuna eura, postavljen čovjek bez ikakvih kompetencija, a opasno je zato jer nadzorni odbor u naravi u DOO-u može davati direktne naloge upravi. Nadovezala se i upitala kako se može staviti na mjesto predsjednika nadzornog odbora nekoga tko nema nikakvog znanja o vođenju velikih korporacija, dok je na mjesto zamjenika došao Kristijan Starčević koji ima 20 godina menadžerskog iskustva. Da se malo osvrnem i na taj dio nadzornog odbora Zagrebačkog holdinga. Mislim, jasno nam je da je to postavljeno isključivo politički. Unutra vam se nalaze pročelnici, dakle Željko Matijašec, Martina Jurišić, koji isto nemaju nikakvog iskustva u realnom sektoru. A čisto da se malo i na njih osvrnem, dakle, Željko Matijašec, njega sada možemo navodno gura da bude jedan od članova, odnosno sudaca na Ustavnom sudu. Pa dokle ide ta luda ambicija? Pavuna je član nadzornog odbora još od kraja 2023. godine. Zamjenikom predsjednice postao je 26. siječnja 2024. godine, a predsjednikom 23. 7. iste godine. Ajmo jednu stvar razriješiti. Psiholog Andro Pavuna je radio vjerojatno i koliko imam informacije u ljudskim potencijalima jedne državne agencije, ali nije nikakav vrhunski obavještavac i nismo mi ovce koje ćemo zanemariti tu priču, dakle progutati te njihove defamacije. Vasić ukazuje da informacija da je Pavuna postao predsjednik nadzornog odbora još nije korigirana na službenim stranicama Zagrebačkog holdinga, niti o toj smjeni obaviještena šira javnost. Na web stranici holdinga još uvijek stoji kako je Pavuna zamjenik predsjednice nadzornog odbora holdinga. Ivanić Gradska bučijada najveći je gospodarski sajam buča, bučinog ulja i proizvoda od buče u Hrvatskoj. Ove godine slavila je svoju 20. obljetnicu. Provjerili smo što su nam to domaćini pripremili na ovogodišnjoj bučijadi. Ivanić-Gradska bučijada je manifestacija koja svojim raznolikim sadržajem nudi kvalitetne proizvode, gastronomske užitke, zabavu i kulturni doživljaj za sve generacije, upravo čime privlači sve veći broj izlagača i posjetitelja. Manifestacija se održava od 2004. godine u kontinuitetu sa stalnom tendencijom širenja i upotpunjavanja novim sadržajima i uključenosti što više poljoprivrednih, kulturnih i ugostiteljskih subjekata u organizaciju manifestacije. Nikad više izlagača, preko njih 220, 30 uljara bučinog ulja, naš gradski park s preko 12 tona ukrašenih bučama, pun mnoštvo radionica, predstava, glazbenog sadržaja i programa Mala bučijada sa izuzetno bogatim sadržajima. Evo, 3 dana puna zabave. Nešto više o novitetima na ovogodišnjoj jubilarnoj 20. bučijadi rekao je gradonačelnik Ivanić grada koji je imao čast i ove godine otvoriti ovu popularnu manifestaciju. Evo, moram reći da je bučijada 20 godina tradicije, već smo stvarno, rekao bih, u punom štimungu svi i iz godine u godinu sve bolje manifestacija sa novim sadržajima. Ove godine od same buče radimo i kavu, to je recimo novi proizvod odnosno na godine prije, i pojačali smo petak evo sa koncertnim sadržajima i otvaranjem koje je u petak. Uvjeren sam da nas neće kiša omesti, da kiša neće biti kao što sam evo već danas imao prilike reći, sunčano vrijeme, sadržaj bogati za djecu, odrasle, mnoštvo prvenstveno stvari koje se daju degustirati, pojesti, popiti, i naprosto manifestacija onome što nudi, najveća u državi. Ove godine preko 200
400 izlagača je prisustvovalo manifestaciji, a posebno se ističu proizvođači bučinog ulja iz cijele Hrvatske. Pivo od buče, praline punjene bučinim namazom, bučnice, bučokremšnite i ostali proizvodi od buča. Ovogodišnjoj bogatoj ponudi nije nedostajalo ni prehrambenih i poljoprivrednih proizvoda. Ovo je 20. bučijada jubilarna i ono što bi htio istaknuti da je upravo ta bučijada, a kroz nju program, da kažem, ili brend bučinog ulja, upravo ono kako poljoprivreda treba funkcionirati i ono što se može napraviti na nivou, ajmo reći, lokalne i regionalne sredine. Dakle, mi smo s jedne strane dobili jedan dobar brend i naši proizvođači buča su dobili jednu mogućnost da dodatno oplemene i puno više zarade na bučama nego da samo prodaju buče, a s druge strane dobili smo jedan dobar proizvod, jedan zdrav proizvod u naše ugostiteljske objekte, a i u naše domove. S druge strane, onda je ova manifestacija oko koje se, dakle, koja je zbog toga je napravljena, je prerasla u nešto što jako puno turista dovede i ona je napravila od našeg Ivanić grada jedan brend koji se veže upravo za proizvodnju buče i za bučino ulje. Najveći dio prodajnih i ugostiteljskih aktivnosti, prodajni sajam bučinog ulja, buča, bučinih proizvoda i ostalih poljoprivrednih proizvoda i rukotvorina, tradicionalno se održava u centru grada na tržnici Maznica, u Moslavačkoj ulici, ulici Kralja Tomislava i na trgu Vladimira Nazora. Tamo smo pronašli i velik broj proizvoda domaćih kreativaca. Čas mi se predstaviti sa nejakim svojim radovima, između ostalog se bavimo i fast foodom i eto, nudimo vam jasove, kobase, bučko burger, pull pork, hamburgere i tako, klasičan fast food. Ugostiteljska ponuda doista je bila impresivna ove godine. Ugostitelji su si dali truda pa smo tako na njihovom jelovniku mogli naći tikvan burger s domaćim namazom od buče, juha od buče, pitice od buče, takozvane krumbučaše, sirbučaše, slatka jesenska bučnica, pa čak i sladoled od buče. Pa s obzirom da je bučijada, svaki ugostitelj bi trebao imati nešto sa bučom, tak smo mi odlučili, pošto se bavimo burgerima, odlučili smo napraviti svoj namaz domaći od buče kojeg ćemo sad stavljati u burger. Nešto slično smo radili i prošle godine, sad smo ga još malo doradili pa se nadamo da će biti još bolji. Središnji gradski park u punom je sjaju s mnoštvom detalja sjao i skulpturama od buča. Organiziran je i glazbeni program i niz radionica za odrasle i djecu. Do Ivanić grada organiziran je javni prijevoz Bučko ekspres vlakom. Posebnu pozornost plijenila je impresivna izložba gljiva na kojoj je bilo izloženo čak više od 150 vrsta gljiva. Ovo je jedna od najposjećenijih izložbi u Hrvatskoj. Ja postavljam izložbe posuda po cijeloj Hrvatskoj sam postavio, ali nigdje nije tako posjećena kao ovdje na Bučijadi. Koliko sam upoznat sa nekim podacima, negdje od 3 do 5000 ljudi svake godine prođe i pogleda ovu izložbu. Ova jubilarna 20. bučijada bila je bolja, veća i jača nego sve do sada, ističu organizatori. Poljoprivrednici su svojim trudom i radom koji godinama ulažu u uzgoj i proizvodnju bučinog ulja ponudili posjetiteljima proizvode najbolje kvalitete. I dalje ćemo podupirati sve njihove aktivnosti i raditi na daljnjoj promociji jednog od naših triju crnih zlata, rekao je gradonačelnik Ivanić grada Javor Bojan Leš. Grad Sveti Ivan Zelina poznat je po proizvodnji vina i nalazi se na vinskim kartama Zagrebačke županije. Stoga su se sudionici Zagreb Tour Film Festivala, koji su iz raznih dijelova svijeta, uputili upravo u ovaj kraj kako bi upoznali Zelinsko vinogorje. Sveti Ivan Zelina. Grad je bogat vinarskom tradicijom, a njihova vina pio je čak i Beethoven. U sklopu Zagreb Tour Film Festivala sudionici su kroz organizirani izlet kušali vina jednog od proizvođača, kao i ostale gastronomske ponude ovog kraja. Danas su ovdje znači iz cijeloga svijeta djelatnici razni iz turističkih filmova, jer se održava Zagreb Tour Film Festival i evo današnji izlet im je u Zelini. Ovdje smo započeli u vinariji znači sa degustacijama i laganim doručkom, idemo još jedan ručak i onda moraju brzo biti nazad jer je naveče dodjela nagrada. Pa evo, to je jedan vid onako jedne velike promocije, znači pričamo tu sad o sudionicima, znači tu su nam ljudi
ljudi došli iz Katra, iz Japana, iz Kolumbije, da ih ne preskočim, naravno i naši dragi iz Hrvatske, iz Južnoafričke Amerike. Znači ima onako, pa evo, nadamo se da će dobre vibracije i okus dobrog vina, znači, proširiti se po cijelome svijetu nakon današnjeg izleta. Carlo Kos, mlad je vinar koji je nastavio obiteljsku tradiciju i posvetio se proizvodnji vina, a kaže kako je ove godine urod bio izrazito uspješan. Nikad ne pamtimo da smo već u 8. mjesecu, tako reći za gospe, morali grožđe pobrati. Normalno omjer kiseline i šećera je bio takav da smo u tim terminima već morali u tu raniju berbu. Tako da u globalu kvaliteta je izrazito dobra, lijepe arome su u vino, punoća tijela je isto važan segment, tako da ove godine imamo izrazito puna tijela, ali lijepu aromatiku, tako da sve u svemu zadovoljni smo sa ovom berbom. Sve prisutne pozdravio je i gradonačelnik Svetog Ivana Zeline, Hrvoje Koščec, koji je izrazio zadovoljstvo što se u zelinskom kraju mogu pronaći i gastro i eno ponude, te mladi poduzetnici koji njeguju tradiciju. Jedan mladi vinar koji zaista vrhunski radi, ima lijepo novu vinariju, to je samo jedan primjer u kom smjeru se ova vrsta turizma treba razvijati. Evo, drago mi je da su danas ovdje naši gosti, novinari iz svih krajeva svijeta, da malo upoznaju ljepotu naših kraja i malo okuse ne samo vina, nego i naših delicija. Nakon kušanja vina i upoznavanja ovog bajkovitog zagorskog krajolika, posjetitelji će u svoje države ponijeti dašak ovog hrvatskog dragulja. Završen je 9. Crow Race, biciklistička utrka koja je okupila sportaše iz cijeloga svijeta. Posljednja etapa održala se u Svetoj Nedjelji, a ukupno ih je bilo 6, tijekom kojih je Hrvatska svijetu poslala slike prekrasnog krajolika s obale i unutrašnjosti. Pobjednik utrke bio je Amerikanac Brandon McNulty. Šestodnevna biciklistička utrka Crow Race započela je u Vodicama, a završila u Zagrebu, održavši 6. posljednju etapu od Svete Nedjelje do središta metropole i pokazala svijetu Hrvatsku kao poželjnu turističku destinaciju. 20 timova iz raznih zemalja svijeta vozili su duž prekrasnih krajolika Lijepe naše. Crow Race se je profilirao kao jedna najljepša razglednica Republike Hrvatske, sveobuhvatna razglednica Republike Hrvatske, a tako i Zagrebačke županije, Svete Nedjelje i grada Samobora. Znači, mi smo istaknuli nekoliko puta brojke koje iz godine u godinu podižemo, tako da mogu ih ponoviti ovdje. Mi imamo 140 država u live televizijskom prijenosu, 190 država ukupno dobiva ostale oblike sadržaja, formate televizijskog sadržaja, znači news formate i sažetke. I naš tehnički doseg vam je 1.523.000.000 kućanstava. Ne? Znači, to je više od toga je teško. Ove godine smo podigli za 18 milijuna kućanstava, znači svih 6 kontinenata, pa gotovo sve države svijeta imaju prilike vidjeti kadrove. Pobjednik utrke je Amerikanac Brandon McNulty, koji je tijekom svih etapa imao prednost. A ovo mu je bio prvi put u Hrvatskoj. Svoje doživljaje prije utrke podijelio je s nama. Biće teška utrka, imam bonus sekunde, ali i dalje postoji mogućnost da me prestignu. Ali očekujem brz dan i vožnju. Sviđa li vam se Hrvatska? Hoćete li se vratiti? Da, mislim da lijepo je. Kao jedan od hrvatskih predstavnika nastupio je Fran Miholjević, koji vozi za tim iz Bahreina. A radostan je, kako kaže, jer je imao priliku nastupiti na domaćem terenu. Sigurno je lijepo osjećaj, posebno kad sam u dobroj formi, vozi blizu kuće uvijek lijepo, a sa ovako jakom ekipom i kad se boriš za pobjede na etapama, još jedna doza, ajmo reći, radosti i sreće. A biciklizam u Hrvatskoj kreće se prema svjetloj budućnosti uz nove mlade nade. Pa mislim da se zadnje vrijeme stvarno ide na dobrom putu, pogotovo sa rezultatima koji postižu slovenski biciklizmi. Mislim da i mi osjećamo malo posljedice toga, tako da mislim da je budućnost svjetla Hrvatima u biciklizmu. Ovaj događaj koji je okupio mnoge sportaše iz cijeloga svijeta, ali i medije, poslao je sliku Hrvatske kao poželjne destinacije, a Sveta Nedjelja kao zadnja etapa pokazala je ljepote svog krajolika i turističke ponude. S obzirom da je ovo svojevrsni, ajmo reći, varijacija Tour de France, samo je to u principu Crow Race u Hrvatskoj, mislim da je to jedna odlična slika, medijski je izuzetno
jako praćeno, moćete vidjeti sigurno da kako praktički se to čak prenosi i na avionske letove, tako da čak i svi putnici međunarodnih letova mogu vidjeti što se događa primjerice u Svetoj Nedelji. Na Cro-Race-u u najvećem broju nastupili su biciklisti iz Španjolske, a jedan od njih je i Marti Marquez, koji upravo na ovom natjecanju završava svoju profesionalnu karijeru. Za sada ne nastavljam svoj put u momčadi, teško je pronaći pravi tim, a i sam sam uvjeren da moram napraviti taj korak i završiti svoju karijeru, ali ponosan sam jer sam bio dio ovog tima i ovog projekta. Upravo u Hrvatskoj. Upravo u Hrvatskoj. Koliko puta ste bili u Hrvatskoj? U Hrvatskoj nastupam drugi put, posljednji put je bilo 2022. godine i bila je to spektakularna utrka. Hrvatska je na sve natjecatelje i posjetitelje ostavila dubok dojam i još jednom pokazala da se ne radi samo o sportskom natjecanju, već o promociji turizma i prirodnih ljepota. A krajolici Svete Nedelje i ostatka Hrvatske te iznimna gostoljubivost stanovnika učinit će da se svi gosti požele ponovno vratiti. Nova sanitetska vozila i oprema koja ove godine pristiže u Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije vrijedna je 1.300.000 eura. Od tog iznosa Sisačko-moslavačka županija osigurala je preko 1.000.000 eura. Nabavu jednog sanitetskog vozila financirala je Kutina, koja će po novoj mreži hitne medicine uz tim 1 dobiti i tim 2. Hitna medicinska pomoć u Kutini odnedavno je bogatija za novo sanitetsko vozilo koje bi trebalo omogućiti još bolju uslugu hitne pomoći građanima grada Kutine. Jasno da smo mi evo kao grad izašli u susret i financirali, odnosno kupili ovo vozilo za medicinsko vozilo za hitnu medicinu. Prije svega da im omogućimo kvalitetan rad, ali i ono što želimo, evo želimo da ovdje bude uvijek neko na raspolaganju. To će se postići s još jednim timom i to timom T2 u Kutini, dodao je gradonačelnik Babić. Sufinancirali smo troškove ovdje boravka jedne medicinske sestre, tako da smo omogućili da se izbjegnu trenuci da je ovdje prostorije hitne, da su zatvorene, zbog toga što su tim je možda otišao u Sisak, u bolnicu ili na neku drugu lokaciju, na intervenciju. No međutim, sada dodatkom ovog novog tima, evo ta mogućnost će se potpuno eliminirati, tako da će ovdje biti netko uvijek na raspolaganju 24 sata. Novo vozilo za kutinsku hitnu pomoć vrijedno je 120.000 eura, te ga je u potpunosti financirao grad Kutina. Primopredaji vozila za kutinsku hitnu nazočio je i Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak te ravnateljica Zavoda za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije Silvija Desić-Basarić. Župan Celjak istaknuo je da će se ova godina pamtiti po najvećim ulaganjima do sada u vozni park županijske hitne medicinske pomoći. Ove godine smo za naš Zavod za hitnu medicinu nabavili čak 12 novih vozila, 3 vozila su stigla, danas smo predali vozilo ispostavi Kutina, ovo vozilo je financirao grad Kutina, dok za Popovaču Veliku Ludinu smo također nabavili vozilo i to vozilo su financirali općina Velika Ludina i grad Popovača. Ovaj mjesec u listopadu očekujemo dolazak još 5 vozila za sanitet, a u studenom očekujemo još dolazak 4 vozila, to je ukupno 12 novih vozila koje smo nabavili za Zavod za hitnu medicinu. Župan je dodao da su opremljena vozila najvrijedniji alat kojeg ima Zavod za hitnu medicinu i to kako bi njegovi djelatnici što brže i kvalitetnije mogli intervenirati i spašavati živote. Ravnateljica Zavoda za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije Silvija Desić-Basarić ovom je prigodom zahvalila što su prepoznate potrebe Županijskog zavoda za hitnu medicinu. Uvodno su i župan i gradonačelnik iznijeli što se sve zbiva i koliko se zapravo cijeni Zavod za hitnu medicinu i rad našeg i medicinskog i nemedicinskog osoblja i ja im na tome zahvaljujem. Prije svega iz razloga što evo, raspolažemo sa vrsnim stručnjacima, predanim i iskusnim ljudima koji zaista trebaju ovako jedno sredstvo za rad. Desić Basarić ovom je prigodom istaknula da se nabavlja i nova prijeko potrebna oprema za hitnu medicinu, a zahvalila je i vodstvu Kutine što će osigurati novi defibrilator za potrebe hitne u Kutini. Čelnici županije i grada Kutine nakon primopredaje vozila obišli su kutinsku ispostavu Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije, gdje su se posebno upoznali s radom Centra za majku i dijete te s odjelom fizikalne medicine i rehabilitacije kako za djecu, tako i za odrasle.
U Petrinjskoj osnovnoj školi Mate Lovraka održan je program koji su djelatnici te škole priredili za 23 učenika i 6 učitelja iz Turske i Francuske, koji sudjeluju u Erasmus Plus projektu Europske škole s inkluzivnom moći glazbe. Projektom koji podupire i Sisačko-moslavačka županija nastoji se osmisliti alate kojima bi se smanjilo nasilje u školama i to sve kroz glazbu i umjetnost. Erasmus Plus projekt Europske škole s inkluzivnom moći glazbe, u koji je u škole iz Francuske i Turske uključena i Petrinjska osnovna škola Mate Lovraka, proizašao je iz prošlogodišnjeg Etwinning projekta Vjeruj snazi glazbe, za koji je osnovna škola Mate Lovraka Petrinja dobila nacionalnu oznaku kvalitete. Danas nam je prvi događaj ovog projekta, prvi događaj u Hrvatskoj, u našoj školi. Ugostili smo 10 učenika iz Turske, 3 učitelja također iz Turske, 3 učitelja iz Francuske i 13 učenika iz Francuske. Naših učenika trenutno sudjeluje 13, ali sveukupno sudjeluje više od 50 učenika u ovom projektu. Uz koordinatoricu projekta iz Hrvatske, koordinatorice projekta čija je vrijednost 60.000 eura, dolaze još iz Francuske i Turske. Širenje vidika naših učenika, povezivanje s učenicima drugih zemalja, dobre su strane provedbe ovakvih projekata, ističe ravnateljica škole domaćina. Ovo je drugi projekt, drugi Erasmus Plus projekt koji provodim u ovoj školi. Prvi projekt smo imali sa Engleskom, Poljskom, Grčkom, Španjolskom, Italijom. Sad smo tu još dodali Tursku i Francusku. Stvarno je to jedno bogato iskustvo i za naše učitelje i za naše učenike koji će sljedeće godine posjetiti Tursku i Francusku. Zbog projekta uzbuđeni su ne samo učenici Lovrakove škole, već i njihovi roditelji. Svi su jako uzbuđeni, tim više što su učenici iz Turske i Francuske smješteni u našim obiteljima. Tako da su i roditelji preuzeli jednu ulogu na sebe. Baš smo se nekako svi jako lijepo povezali i sa gradom i sa roditeljima. Biće to jedna lijepa petrinska priča. Ovakve priče podupire i Sisačko-moslavačka županija. Vrlo je bitno da naši učenici idu izvan granica Hrvatske, da upoznaju i druge kulture, druge nacije, i važno je kao u današnje vrijeme kad svijet postaje jedno veliko selo da vidimo sve iznad svojih granica i naučimo nešto novo, nešto drugačije, a vrlo je važno da se povezuju naši najmlađi i mi podupiramo sve naše škole koje sudjeluju u Erasmus programima. Vrlo je bitno da ti programi idu dalje iz razloga što se i za te programe naše škole trebaju postići određene standarde, a ovdje vidimo da ova osnovna škola postiže te kvalitetne standarde, samim time može ući u program, a posebno nam je drago da se uključili i roditelji, dakle i petrinjske obitelji koji će ugostiti učenike iz Turske ili Francuske, tako da i na taj način obogaćujemo ne samo naše učenike, nego i naše petrinjske obitelji, samim time i naš grad i naša županija. Stoga da pače uvijek podupiramo ovakve programe. Glavni cilj ovog projekta je osmisliti alate kojima bi se smanjilo nasilje u školama, i to sve kroz glazbu i umjetnost. Slijedi pregled kratkih vijesti. Sisačko-moslavačka županija objavila je javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi Sisačko-moslavačke županije za 2025. Javne potrebe u kulturi koje se sufinanciraju sredstvima Sisačko-moslavačke županije obuhvaćaju kulturne djelatnosti, akcije i manifestacije u kulturi od interesa za županiju. Županija će u program javnih potreba u kulturi za 2025. uvrstiti i sufinanciranje programa i projekata iz niza područja, među ostalim manifestacije udruga u kulturi i manifestacije likovne djelatnosti, kazališne, muzejsko-galerijske, nakladničke, knjižničarske, glazbeno-multimedijalne i arhivske djelatnosti, kao i manifestacije koje promiču kulturu mladih. Ukupno planirana vrijednost javnog poziva je 93.000 eura, a prijavitelji mogu prijaviti najviše 2 programa, odnosno projekta. Najniži iznos financiranja je 140 eura, a najviši 6.500 eura. I to osim Zajednice kulturno-umjetničkih udruga Sisačko-moslavačke županije, koja može podnijeti prijave na poziv do najviše 26.000 eura. Rok za podnošenje prijava je 31. listopada. Stigli smo do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri.